Hvala evo, gospodinu Darku i gradskom HSLS-u koji je odlučio podržati ovu inicijativu Udruge ekologije grada. Mi kao udruga godinama već imamo fokus najviše na toj temi otpada i na divljim odlagalištima otpada kako na području grada Zagreba, tako i na području šire Zagrebačke županije, manje više i na dobrom dijelu Republike Hrvatske. Ono što predlažemo je, s obzirom da u zadnje vrijeme primjećujemo da raste broj divljih odlagališta i najveća količina otpada koji se odlaže je svakako građevinski otpad kao posljedica ubrzane, hvala Bogu, ubrzane obnove grada Zagreba od potresa. Ono što mi predlažemo u stvari vrlo jednostavno, tražimo da se napravi izmjena odluke o komunalnom redu kojom bi se napokon stavila obaveza investitorima da prilikom svake gradnje ili rušenja na kraju se dostavlja uz dokumentaciju koja se dostavlja uredu za upravu, da se dostavi i dokaz o načinu na koji je zbrinut otpad. Na taj način već bi na samom nastanku otpada taj otpad ušao, imali bi kontrolu nad njim i pobrinuli bi se da se taj otpad oporabljuje u skladu sa Zakonom o gospodarenju otpadom i da se što manje završava na divljim odlagalištima. Također želimo napraviti i jednu malu izmjenu u toj odluci o komunalnom redu kojima bi se napravila kontrola nad zbrinjavanjem, nad sakupljanjem i zbrinjavanjem otpada od strane ovlaštenih i neovlaštenih subjekata, kako bi komunalno redarstvo na području grada Zagreba moglo voditi evidenciju i odmah na prvom, na mjestu nastanka tog otpada mogli reagirati i spriječiti da taj otpad završi na ilegalnim odlagalištima. Eto, nadamo se da će i u gradskoj skupštini taj prijedlog koji će iznijeti HSLS, da će ga sve druge stranke, političke opcije podržati i da ćemo na takav način napraviti jedan iskorak koji ide prema smanjenju divljih odlagališta. Takva odluka nije novost. Prvu takvu odluku je već uveo grad Velika Gorica koja se kod njih provodi, međutim tu dolaze do problema s obzirom da najveće divlje odlagalište na kojem završava otpad iz grada Zagreba je ono na Kosnici, a Kosnica spada pod Veliku Goricu, tako da ni ta njihova odluka neće imati puni smisao ako i grad Zagreb takvu jednu odluku ne donese. Eto, dobro. Josip Pavlović, Udruga ekologija grada.